Mreža za afirmaciju nevladinog sektora objavila je dokumentaciju koja, kako navode, svjedoči da je glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić prekršio zakon. Naime, iz Mansa tvrde da Katnić nije prijavio prihode Agenciji za sprečavanje korupcije kada je 2009. prodao stan za 96.000 eura. Katnić je, podsjetimo, u to vrijeme bio sudija apelacionog suda. Detalje donosi Anđela Šestović. Mreža za afirmaciju nevladinog sektora tvrdi da je specijalni tužilac Milivoje Katnić prekršio zakon prodajom stana firmi Glosari. Dokumenta koja je objavio Mans pokazuju da je Katnić 2009. kupio stan za 67.000 eura da bi ga samo 4 mjeseca kasnije toj distributerskoj kompaniji prodao za gotovo 30.000 eura više. Ono što bi trebalo sada se desiti jeste da Agencija za sprečavanje korupcije po službenoj dužnosti, jer im je obaveza da prati medije, ono što se dešava u društvu, otvori postupak protiv gospodina Katnića, jer ovdje govorimo o 2009. godini na sajtu, znači ASKA, u kartonima koji se odnose na tužioca Katnića, vidi se da u periodu 2009. godine, kada je on bio sudija apelacionog suda, nije prijavljeno niti da je kupio stan. Katnić je sinoć u emisiji Načisto na televiziji Vijesti kazao kako je vrijednost stana nakon 4 mjeseca uvećana zato što je ulagao u opremanje. U Mansu kažu da ni to nije prijavljeno Agenciji za sprečavanje korupcije. Niti jedna promjena, niti druga promjena nisu registrovane u samoj agenciji. Ja ću vas podsjetiti da su javni funkcioneri, uključujući glavnog specijalnog tužioca, dužni da svaku promjenu veću od 5.000 eura najkasnije u roku od mjesec dana od njenog nastanka prijave agenciju u vidu posebnog izvještaja. Katnić je sinoć također kazao kako prihod od prodaje stana Glosariju nije evidentiran jer je odmah nakon toga kupio sljedeći stan što je, kako je rekao u emisiji Načisto, prijavio Agenciji za sprečavanje korupcije. U Mansu se pitaju odakle Katniću, koji je u vrijeme kupovine prethodnog stana bio sudija apelacionog suda, novac za to. Potpuno je druga sad priča, to će biti dio, znači, neke narede Mansove istrage, odakle gospodinu Katniću tih inicijalnih 67.000 eura da kupi stan i zbog čega je ta vrijednost nakon 4 mjeseca povećana, znači, za skoro 30.000 eura. Mi smo čuli u sinoću emisiji na televiziji Vijesti da je on ulagao, da je stan renoviran, što su također neki troškovi koji, evo, vidjeli smo, imaju vrijednost od skoro 30.000 eura, što su također sredstva koja ne možemo da vidimo iz zvaničnog kartona. Milovac kaže da ne očekuje da će glavni tužilac pokrenuti postupak protiv predsjednika države Mila Đukanovića u vezi sa potpisivanjem navodno tajnih ugovora o upravljanju njegovom imovinom, što je otkriveno u okviru internacionalne novinarske istrage Pandora Papiri. U Mansu tvrde da, uprkos obećanju Katnića da će saslušati Đukanovića, specijalni tužilac ne želi i nema mehanizme da utvrdi odgovornost predsjednika države, te da bi u istragu trebalo da se uključe međunarodne institucije. Anđela Šestović, Prva televizija.